Ususret sutrašnjoj 18. sjednice Županijske skupštine predsjednik HSPA i županijski vijećnik Daniel Srb osvrnuo se na goruće probleme Osječko-Baranjske županije. Skrenuo je pozornost na pad zaposlenosti istaknuši kako je unatrag dvije godine s promjenom vlasti broj nezaposlenih porastao za pet tisuća. Zaključio je da je bitno promijeniti način vođenja politike jer opće stanje, nedovoljno novih radnih mjesta i nedovoljno novih investicija u konačnici rezultiraju sve lošijim životom na ovom prostoru.